se zna iz vlastitih obitelji. Ministar Vedran Mornar šokirao je hrvatske građane javno se požalivši da je njegovo ministarstvo u ovoj godini već potrošilo toliko novca da im neće ostati dovoljno za isplatu prosinačkih plaća prosvjetarima. Premda je jasno kako si Kukuriku vlada nešto više od godine dana uoči izbora neće dopustiti da nema za plaće prosvjetarima te da će se novac pronaći i same riječi ministra obrazovanja izazivaju zabrinutost. Još 2013. godine na svojim velikim prosvjedima gdje je sudjelovao preko 20.000 ljudi u Zagrebu kazali da je vrijeme i krajnji trenutak za promjenu smjera, dakle promjenu politike koja vodi ova vlada. Dobri gospodari uvijek unaprijed planiraju, znamo to iz vlastitih obitelji, kako će se trošiti sredstva kojima mi raspolažemo. Ovo je dokaz u biti da je to riječ o lošem gospodarenju. Podsjetio je na važnost uloge profesora i učitelja u svakom društvu. Mi smatramo da je obrazovanje jedan od najvažnijih segmenata ovog društva, jer mi upravo radimo s onim generacijama koji dolaze i koji će stvarati nove vrijednosti i radimo s djecom koji su vrlo osjetljiva kategorija. Pitam se što može biti sljedeće na redu, možda da naši bolesnici u bolnicama ne budu imali infuzijskih sredstava. Ipak problemi sa nedostatkom novca u proračunu za obrazovanje samo su dio širega problema sa već godinama prevelikim rashodima cjelokupnog državnog proračuna, zbog čega ministar financija Boris Lalovac najavljuje rezove, od čega će biti izuzeti samo osnovni dijelovi plaća i mirovine. Zahvaljujući snalažljivosti odgovor